Pozdravljam Europu i želim dobrodošlicu svim sudionicima konferencije. Zdravstveni su sustavi danas suočeni sa brojnim izazovima i potrebom da se osigura sve više zdravstvenih usluga sa ograničenim sredstvima koja su na raspolaganju u javnom zdravstvu država članica, što je poseban izazov upravo na području raka. Rak je, nažalost, dio naše svakodnevnice, ugrađen je u svaku poru našeg društva. U Europskoj uniji rak se godišnje dijagnosticira kod 3,5 milijuna osoba. Rak je javnozdravstveni i društveni problem. Učestalost raka ogromno je opterećenje za zdravstveni i socijalni sustav i državni proračun, a negativno utječe i na gospodarsku produktivnost i rast, među ostalim zbog učinka na zdravlje i radnu snagu. Postoje značajne razlike u učestalosti i smrtnosti raka diljem Europe. Budući da je učestalost incidencija veća u zapadnoeuropskim zemljama, a smrtnost je veća u zemljama srednje i istočne Europe. Moguće objašnjenja takvih razlika mogu biti različita učestalost osnovnih faktora rizika, okoliša, osjetljivost pacijenta, varijacije u dijagnostici raka, raspodjeli vrste raka, uznapredovalim stadijima raka, razlike u modelima registracije, kao i različitom pristupu liječenja i skrbi. Nažalost, najvjerojatnije zbog svih navedenih razloga, preživljavanje raka u zemljama srednje i istočne Europe generalno je značajno niže u usporedbi sa zapadnoeuropskim zemljama. Onkološka skrb nije neovisna o ostalim segmentima zdravstvenog sustava. Raspodjela resursa i učinkovito upravljanje dijagnostikom, liječenjem i skrbi o raku neminovno su povezani sa mogućnostima svakog pojedinog zdravstvenog sustava. S druge strane, eksponencijalni napredak znanosti tijekom zadnjih 10 godina značajno je unaprijedio i doveo do promjena u liječenju raka, poglavito na polju personalizirane medicine i imunoonkologije, što je dovelo do značajno boljih ishoda liječenja pacijenata, čak i onih sa metastatskom bolesti. Razumijevanje etiologije, biologije, patofiziologije i liječenja raka proizilaze iz rezultata biomedicinskih istraživanja, kako bazičnih znanosti, tako i ispitivanja u kliničkim uvjetima, ali također i u redovitoj kliničkoj praksi. Istraživanja raka na svim razinama predstavljaju neophodnu stepenicu za daljnje poboljšanje ishoda liječenja, što zahtijeva veliko medicinsko znanje, stručno znanje o planiranju i provođenju kliničkih ispitivanja, opremljenost i značajne ljudske i financijske resurse. Klinička su ispitivanja preduvjet moderne onkologije i često prvi izbor u liječenju uznapredovalih stadija bolesti prema internacionalnim smjernicama za liječenje raka, što omogućava bolje ishode liječenja pacijenata uz značajne uštede u potrošnji lijekova. Rak je često sustavna bolest, pa sustavno onkološko liječenje predstavlja osnovicu uspješne terapije raka. Ono je jedno od najpropulzivnijih medicinskih područja sa gotovo svakodnevnim promjenama koje značajno doprinose produženju života bez progresije bolesti, te time značajno utječe i na poboljšanje kvalitete života pacijenata. Odluku o načinu sustavnog liječenja pojedinog pacijenta treba načelno donijeti u multidisciplinarnom timu u skladu sa stručnim smjernicama. S druge strane, rezultati liječenja, učinkovitost i nuspojave trebaju se pratiti i pohranjivati u baze onkoloških podataka koje treba unapređivati i redovito kontrolirati. Uzimajući u obzir navedene podatke, specifičnu povijesnu i emocionalnu istinu o raku i činjenicu da pogađa gotovo sve obitelji, čak i mala poboljšanja kad je u pitanju ovaj važan javnozdravstveni problem, donijet će boljitak velikom broju građana. Na samom početku, najbitniji korak je osigurati da se rak u javnosti ne doživljava kao stigma i mit koji se događa nekom drugom. Rak može pogoditi svakog od nas. Nedostatno poznavanje činjenica o raku i povijesno određen strah od umiranja zbog raka rezultiraju bijegom od razmišljanja i razgovora o raku, odbijanjem pravovremenih preventivnih pregleda, kao i odgađanjem rješavanja uočenih zdravstvenih problema. Prihvaćanjem raka kao moguće dijagnoze, svaki građanin postaje otvoren za učenje o preventivnim mjerama, programima ranog otkrivanja, kao i unapređenju na razini društva, optimalnih načina liječenja, opće onkološke skrbi, inicijativa za pružanje podrške oboljelima i njihovim obiteljima, rehabilitaciji, reintegraciji i palijativnoj skrbi. Multidisciplinarni pristup, onkološke mreže
izrada smjernica za pravilno i pravovremeno postavljanje dijagnoze te liječenje, individualizirani pristup svakom pacijentu, kvalitetno praćenje i izvještavanje, pristup lijekovima te analiza svih dostupnih podataka liječenja samo su dio aktivnosti koje se neophodno primjenjuju kako bismo preokrenuli postojeće trendove te kako rak ne bi postao glavni uzrok smrti u Europskoj uniji. Kako bi se smanjila patnja koju ova bolest uzrokuje i time pružila potpora državama članica za poboljšanje nadzora i liječenja raka, Komisija je predstavila Europski plan za borbu protiv raka sukladno političkim smjernicama predsjednice von der Leyen i mandatnom pismu povjerenice za zdravlje i sigurnost hrane Stelle Kyriakides. Europski plan za borbu protiv raka obuhvaćat će mjere za sve ključne faze te bolesti, od onih usmjerenih prevenciji, ranom otkrivanju i dijagnostici, liječenju i skrbi do pitanja vezanih za kvalitetu života. Poboljšanje ishoda liječenja jedan je od ciljeva i Europskog plana za borbu protiv raka usmjeren na smanjenje tereta raka za pacijente i njihove obitelji. Aktivnosti usmjerene poboljšanju ishoda liječenja također su ugrađene i u nacionalni strateški okvir protiv raka Republike Hrvatske. Transformacija sustava zasnovana na podacima o ishodima liječenja izrazito je zahtjevna i traži konsenzus svih sudionika, kako donositelja odluka, tako i onih koji te odluke moraju provoditi, ali i pacijenata od kojih se također očekuje odgovorno sudjelovanje i u prevenciji i tijekom liječenja. Sasvim sam siguran da će svi koji žele dobro i pacijentima i sustavu, koji žele zdraviju naciju i građane kvalitetnijeg života sa svoje strane učiniti sve da sustavom upravljamo na optimalan način. A to možemo samo ako znamo kakvi su rezultati onog što se radi, praćenjem ishoda liječenja. Nejednakosti u ishodima liječenja raka među država članicama i unutar njih treba smanjiti. Naše aktivnosti treba usmjeriti prema boljem upravljanju zdravstvenim sustavima, postizanju veće troškovne učinkovitosti zdravstvene skrbi i u konačnici boljim zdravstvenim ishodima za sve pacijente. Optimalnom i dosljednom primjenom planova protiv raka možemo značajno umanjiti negativne aspekte raka na nacionalno javno zdravlje, poboljšati ukupni zdravstveni status i zajedno izgraditi sretnije društvo za generacije koje dolaze. Primjeri dobre prakse koje smo danas imali prilike čuti, kojima su članice Europske unije praćenjem ishoda liječenja unaprijedili svoje zdravstvene sustave, imaju izravan utjecaj na produljenje života bolesnika. U tom pravcu usmjerena je i nova europska politika EU for Health, kao i sredstva iz drugih EU fondova kojima će se izravno približiti dugoročnijoj viziji poboljšanja zdravstvenih ishoda, kako je spominjala i povjerenica Kyriakides. U Europskoj uniji, između zemalja članica pa i unutar samih zemalja, postoje značajne razlike u ishodima liječenja. Ishode bi trebalo mjeriti na isti i usporediv način. To bi nam omogućilo da organizacijski i financijski pomognemo zemljama članicama sa lošijim ishodima da dosegnu ciljenu razinu, te na taj način smanjimo razlike i omogućimo jednakost pacijenata. Novi program pomoći zdravstvu zemalja članica Europske unije iznosi više od 9 milijardi eura i teži ka podizanju otpornosti i kvalitete zdravstvenih sustava sa dugoročnom vizijom poboljšanja ishoda liječenja. Stoga sam duboko uvjeren da ćemo značajnim zaokretom u odnosu na dosadašnje prakse, posebice kada govorim o zdravstvenim sustavama pojedinih zemalja, usmjeriti svoje daljnje aktivnosti prema uravnoteženom razvoju ka modernoj, kohezivnoj i uspješnoj Europi koja počiva na zdravlju svojih građana. Europa koja se razvija u borbi protiv raka naš je zajednički prioritet.